Zašto je voće slatko? Jednog sunčanog dana Ajša je ubrala sočnu jagodu i primijetila koliko je slatka. Wow, ova jagoda je tako slatka. Zašto je voće tako ukusno, jagodice? Odlično pitanje, Ajša. Dozvoli mi da vam otkrijem našu tajnu. Jagodica je počela objašnjavati zašto biljke rađaju plodove. Voće je poklon biljaka životinjama i ljudima. Puno je sjemenki, a slatkoća vas tjera da ih poželite jesti. Biljke namjerno zaslađuju voće. Upravo tako, slatkoća je kao mala zahvala za pomoć u širenju sjemena. Jagodica je pojasnila i šta voće čini slatkim. Voće je slatko zbog prirodnog šećera u sebi, koji se zove fruktoza. Fruktoza? To je smiješna riječ. To je šećer koji biljke proizvode kako bi privukle životinje i ljude. Jagodica je objasnila kako sunčeva svjetlost pomaže voću da postane slatko. Biljke koriste sunčevu svjetlost za proizvodnju šećera putem fotosinteze. Više sunčeve svjetlosti znači slađe plodove. Dakle, sunce je kao slatki sok. Tačno tako, Ajša. Jagodica je opisala i zašto zrelo voće ima najbolji okus. Kad voće sazrije, postaje mekše, sočnije i slađe. Tada je spremno za jelo. O, zrelo voće je kao desert. Bravo, Ajša! Jagodica je objasnila kako voće pomaže biljkama da šire svoje sjeme. Kad životinje jedu slatko voće, prenose sjeme na nova mjesta, pomažući biljkama da rastu. Dakle, slatkoća je kao tajni plan. Tako je, Ajša. To je lukavi trik biljaka. Jagodica je podijelila i iznenađujuću činjenicu o voću. Jeste li znali da neke vrste voća, poput banana, postaju slađe kako žute? Što su zrelije, to su slađe. Stvarno, jako volim banane. Jagodica je objasnila zašto baš nije svako voće super slatko. Nije svo voće slatko. Neko je kiselo ili gorko jer ima manje šećera. Kao limun, bora mi se lice. Tačno, svako voće ima svoj okus kako bi privuklo različite pomagače. Najslađe voće na svijetu je crna sapota, koja se naziva i čokoladno voće ili crna hurma.